Evo, ovo ćemo ujutro krenuti s porukom. Ako želite pratiti, možete. Ako ne možete, ili čak možda ne želite, volite samo slušati, i to je u redu. Čitat ćemo nekoliko tekstova iz knjige Izlaska, počevši s glavom 25, 1 do 9, gdje kaže ovako. Gospod reče Mojsiju, reci Izraelcima da me darivaju, a vi primajte darove u moju čast od svakoga koji daje od srca. I primajte ove darove, zlato, srebro i tuč, ljubičasto, crveno i tamno crveno predivo i prepredivni lan. Učinjene omulske kože, pafine kože, bagremovo drvo, ulje za svjetlo, mirodije za ulje, pomazanja i mio mirisno kađenje. Oniks i drugo drago kamenje koje će se umetnuti u oplečak i naprsnik. Neka mi sagrade svetište da mogu boraviti među njima. Pri gradnji prebivališta i svega u njemu postupi točno prema uzorku koji ti pokažem. Možemo otvoriti, ako pratimo nadalje, 31. glavu, 1-6, gdje kaže, Gospod reče Mojsiju, pozvao sam, gledaj, po imenu Besalela, sina Urijeva od koljena Hurova iz plemena Judina. Napunio sam ga duhom Božim, koji mu je dao umješnost, razumijevanje i sposobnost za svakovrsne poslove, da zamišlja nacrte za radove od zlata, srebra i tuče, za rezanje dragulja, za umetanje, za rezbariju u drvetu i poslove svakakve. Dodao sam mu još Oholijaba, sina Ahisamokova iz Danova plemena, vještinom sam obdario sve sposobne ljude da mogu napraviti sve što sam ti naredio. I još ćemo pročitati redak iz 40. glave Izlaska, 34. do 38. gdje kaže, a onda oblak prekri šator sastanka i slava Gospodinova ispuni prebivalište. Mojsije nije mogao ući šator sastanka zbog oblaka koji je na njemu stajao i slave Gospodinove koja je ispunjavala prebivalište. Sve vrijeme njihova putovanja, kad god bi se oblak digao s prebivališta, Izraelci bi krenuli. Ali ako se oblak ne bi digao, ni oni ne bi na put polazili sve do dana dok se ne bi digao. Jer sve vrijeme njihova putovanja, oblak Gospodinov danju stajaše nad prebivalištem, a noću bi se u oblaku pojavila vatra vidljiva svemu Izraelovu. Svemu Izraelu. Slava Bogu. Postoji nekoliko gradova na ovoj zemlji koji su bliski mome srcu, kao što su neki bliski vašem srcu. To su 5 gradova. Jedan grad je Sarajevo. Ja sam se tamo rodio i proveo dio djetinjstva, vrlo kratko. Drugi grad je Zadar, jer sam tamo proveo prvi, onaj najkraći dio svog djetinjstva do 6. godine, odnosno u okolici. Treći grad je Split, ja sam u njemu odrastao, u njemu sam se obratio. Četvrti grad je Karlovac, jer u njemu trenutno živim. I peti grad je Jeruzalem. Kad sam razmišljao, postoje li posebni gradovi za mene, iako se prilično osjećam stranac, gdje god dođem, to su nekih 5 gradova za koje me vežu emocije. Jeruzalem, vjerojatno zato što je tamo naš Gospodin umro i uskrsnuo. I bio sam jednom tamo i ne mislim da je to nešto sad duhovna, isključivo priča, mislim da je većinom emotivna. I to su gradovi, kad bi birao da moram negdje živjeti, između njih 5 bi odabrao, jer se u njima dobro osjećam. I 81. godine, iako sam ja nisam živio tamo, ali sam dolazio zbog svoje rodbine, govorim o Sarajevu, grad sa najboljim ćevapima na svijetu, dogodilo se da je grad odjednom bio čitav razrovan. Radilo se na sve strane, Sarajevo se nalazi u jednoj kotlini, neka žila kucavica tog grada je tramvajska pruga od baš Čaršije do Iliđe, i ta pruga je bila raskopana i mnogi kvartovi su bili raskopani. U svakom slučaju sve je bilo raskopano na sve strane i radilo se 24 sata. I da neko ne zna što se tu dešava, rekao bi koji su ovo luđaci, raskopali su čitav grad. Ali to kopanje, da bi se gradilo, bilo je zbog jednog jedinog cilja. A ta je da su 1984. održane, do danas mnogi kažu, najbolje, najljepše, najromantičnije, šta god, zimske olimpijske igre u Sarajevu. Imao sam čak tu milost ili privilegij da budem na njima.
Tako je jednog dana nekakav čudan narod, za oko čudan, izašao iz Egipta kao roblje i pri izlasku iz Egipta Bog je natjerao ljude iz Egipta da ih pretovare razno raznim stvarima, skupim stvarima, zlatom, srebrom, bagremom i drvetom, broncom, najskupljim tkaninama, milionima krda životinja. Dakle, to je bio jedan veliki pokret, kao što je Sarajevo bilo raskopano, tako se taj narod kretao, vjerojatno vrlo bučno za onoga ko bi ga vidio. I sad se postavlja pitanje zašto to, zbog čega se to dešava. Zašto je Sarajevo bilo raskopano? Zato da dođe do olimpijade, zato kad bude gotov posao da se svi dive tim dvoranama, svemu što su oni napravili, načinu na koji su organizirali, i zaista su se ljudi divili, vidio ja tamo iz prve ruke. Jel? Sve to što se dogodilo, sve to blago, sva ta umješnost koju je Bog stavio u njihova srca, dao im sposobnosti, bili su da se izgradi šator sastanka. To je bila centralna i glavna ideja. Zbog čega, kaže Bog, da bi ja prebivao s njima. Uvijek kad je u pitanju Božje djelovanje u stvorenju, pojavljuje se hram, šator ili hram. Tamo gdje će Bog doći, tamo se mora napraviti hram. Gdje nema hrama, Bog neće doći. Mora se napraviti hram, točno kako on kaže, Bog je rekao Mojsiju, napravi hram točno, do u detalje, mikro detalje, onako kako sam ti rekao. Kad je hram dovršen u milimetar, onako kako je Bog rekao Mojsiju, Božja prisutnost je došla u hram. Ali taj se hram gradio, bio je proces gradnje, to je trajalo, to nije išlo preko noći. Svi su trebali sudjelovati, svako po mjeri darova ili po mjeri vjere, kako je kome Bog dao, ali zato su izašli iz Egipta. Ne da kliču okolo Hosana, ne da pjevaju sretan sam, Bog me spasio, što je dobro i uključuje, već da postanu poseban narod s kojim stanuje Bog. To je bila svrha. Ako se oni neće uključiti u to, oni će se pogubiti ili će čak, vidit ćemo, na silu biti ostranjeni. Zato se to radi. Ako neko dođe raditi, ako bi neko došao raditi na gradilište u Sarajevu, ali ne zato da bi se organizirale olimpijske igre, već ima neku svoju ideju, on bi bio ostranjen. Zašto? Jer je cilj da se održi olimpijada, a ne nešto drugo. Dakle, ako bi se neko uključio u poslove iz nekog drugog razloga, nije bio prikladan za to. Kroz povijest čovječanstva, gledajući izvana, ponavlja se stalno sličan scenarij. Ljudi se rađaju, neko vrijeme hodaju po zemlji, što čovjek kaže da živi, i onda umre. Za taj život na zemlji Isus kaže da su to mrtvi ljudi koji hodaju. Kaže jednom od svojih učenika, kad ga je zamolio da ga pričeka dok pokopa oca, strašnu istinu, kaže Isus, pusti mrtve da pokopavaju mrtve, ali ipak to je neka vrsta života. U međuvremenu dižu se i ruše kraljevstva, nastaju i nestaju narodi, mijenjaju se društvena uređenja. Što se u stvari događa na zemlji? Neko se može pitati, pa čemu sav ovaj kaos? Zašto jednostavno Bog to ne srami sa zemljom i nema više nikakvih problema i više se neće niko patiti? Ima li to ikakvog smisla? Šta se dešava? U isto vrijeme, dok se dižu narodi, padaju narodi, dižu se kraljevi, padaju kraljevi, čovjek se nečemu divi, pa već sutra se tome ne divi, kako kaže Salomo, ništa novo pod suncem. Čovjek se divi novom mobitelu, već za 3 mjeseca taj novi je stari. I, dakle, ništa novo. Čovjek se svađa, čovjek oboljeva, trudi se ozdraviti, boji se gripe, pa nekako ozdravi, pa se boji koronavirusa, pa ovoga, pa onoga. Ništa novo, ali čemu sve to? I unatoč to, usred tog kaosa, kroz cijelu povijest čovječanstva, a posebno unutar 2000 ljeća, stalno boravi jedan čudan narod. Crkva Isusa Krista. Nju se omalovažava, prezire, izrugiva, nju se progoni, nju se pokušava zatrijeti. Ali ona se uvijek na novo podiže, na oko često mala, prezrena, nezgrapna, šepava, ali sve se mijenja. Pjevali smo, ali Isus, ja ću nadodati, i njegova crkva
uvijek isti su. Amen. Uvijek ostaje. Pitaju se mnogi zbog čega sve to, zbog čega ovi radovi. Mi ćemo odmah skočiti na kraj arhitektonskog nacrta u knjigu Otkrivenja, 21. poglavlje, 5 do 14, gdje piše ovako. Tada onaj koji sjedi na prijestolju reče, evo, sve činim novo. I nadoda piši, ove su riječi pouzdane, istinite. Zatim reče, svršeno je. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak. Ja ću žednome dati badava iz izvora vode života. Pobjednik će baštiniti ovo, ja ću mu biti Bog, a on će mi biti sin. Što se tiče kukavica, otpadnika, odurnih stvorenja, ubojica, bludnika, vračara, idolopoklonika i svih lažova, njihova je sudbina u jezeru koje gori ognjem i sumporom, to je druga smrt. Zatim dođe jedan od sedam anđela koji su držali sedam čaša napunjenih sa sedam završnih zalata i reče, dođi da ti pokažem zaručnicu, ženu Janjetovu. I prenese me u duhu na neku veliku i visoku goru, da mi pokaza sveti grad, Jeruzalem, gdje silazi od Boga s neba, sa slavom Božijom u sebi. Njegov sjaj bijaše sličan dragom kamenu, prozirnom kamenu jaspisu. Imao je velike i visoke zidine s 12 vratima, a na vratima 12 anđela i napisane imena, imena 12 plemena Izraelovih sinova. Od istoka troja vrata, od sjevera troja vrata, od juga troja vrata, od zapada troja vrata, gradske zidine su imale 12 temelja i na njima 12 imena, 12 Janjetovih apostola. Ja bi, s obzirom na ono kako sam započeo, rekao i možemo sad ovdje reći i neka igre počnu. Aleluja. Ali trenutno smo u fazi kopanja i građenja. Dakle, pitaju se mnogi što se u stvari dešava. Dešava se da Bog sebi gradi hram. Jer tamo gdje će doći Bog, mora postojati hram. Sada se gradi hram. Isus je rekao, na ovoj stijeni, stijeni da je prezreni Nazarećanin Mesija, ja ću sagraditi svoju crkvu ili svoj hram i vrata tame neće hram nadvladati. Riječ Božja naziva Isusa zaglavni temeljni kamen. Čega? Hrama. Koje hrama? Crkve. Crkva je pravi hram napravljen od živih duša. Šator je bio privremen, Salomonov hram je bio privremen, drugi hram je bio privremen, Herodov hram je bio privremen. Sada se gradi hram koji ostaje za uvijek. Dakle, biti spašen znači biti dio hrama. I ne samo biti dio hrama, već sudjelovati u njegovoj gradnji. Isus je rekao svojim učenicima, tko nije sa mnom protiv mene, tko sa mnom ne sabire, rasipa. Luka 11.23, mislim da slobodno možemo reći, tko ne gradi sa mnom, taj je protiv mene. Tko se ne uključi u gradnju hrama, u stvari je protivnik Isusa Krista. Isto kao što su se Izraelci svi trebali uključiti u gradnju šatora. Neki su bili od Boga vješti da mogu rukama graditi, ali početak gradnje bio je ovaj. Reci Izraelcima da me darivaju. Čime? Onim što je on njima dao na izlasku iz Egipta. I kaže, samo oni koji će to raditi iz srca. Samo takve darove primaju. Dobra vijest da su zaista mnogi ili većina davali i davale su preko mjere, a to je bila samo slika stvarnosti, a stvarnost je u Kristu. Dakle, za početak nas želimo svijestiti, podsjetiti, obnoviti u tim istinama što se dešava na zemlji. Mi kao kršćani ne trebamo brinuti je li korona, ili 57, ili opatija, ili 160 trenutno u akciji po svijetu. Nas interesira gdje ja mogu graditi hram. Jer imam samo kratak život da doprinesem gradnji hrama. Amen. Mi se ne borimo toliko šta će biti, hoćemo li ući ili izaći iz Evropske unije. Jer sve će propasti, Evropska unija će propast također, jer puno moćnija carstva su propala, ali samo taj hram ostaje za uvijek. I onda je Bog mene tebe iščupao iz tame, iz gline neformirane ovoga svijeta i učinio od nas kamen od kojeg se treba graditi taj hram i kamen koji treba sudjelovati u gradnji tog hrama. Tko se ne uključi u gradnju hrama, u stvari je protivnik Isusa Krista. To je naučavanje Isusa Krista, ljubljeni, ne moje. Unatoč tome što možda vjeruje u njega, ili misli da vjeruje u njega, kršten je ili krštena u vodi,
Ali ako ne gradi hram, kaže Isus, on ili ona je protiv mene. Ko sa mnom ne sabire, on rasipa, on se mene protivi. Čovjek je spašen zato da bude dio hrama. Izraelci su izišli iz Egipta zato da naprave šator i da Bog bude među njima. Zato su izišli iz Egipta, ne da skaču po pustinji i da onda uđu u obećanu zemlju, skakuću ko Tinki, Vinki, Lala i Po. Jel? Hram ili šator, a kasnije hram fizički, su trebali biti građeni od najskupljih mogućih materijala. A ovaj hram se gradi od materijala koji nema cijenu. David je ovako rekao, ljudskom životu ili ljudskoj duši cijena je previsoka. Niko za sebe ne može dati otkupninu. Niko nema para da plati taj materijal. Novi hram, vječni hram se gradi od ljudskih duša. To je materijal od čega se gradi. Biti izvan hrama, odvojiti se od hrama, ne sudjelovati u gradnji, dobro me slušajte, znači predati sebe Sotoni. Ne sudjelovati u gradnji hrama, znači predati se Sotoni. Ko ne želi da se hram napravi? Božji protivnik, zar ne? Kad su se vratili iz Babilona i ponovo počeli graditi hram, ljudi su se protivili. Narodi okolni, protivnici, nisu voljeli da se gradi hram. Ja ne mislim da je bio problem u njima, ja mislim da je bio problem u nevidljivom protivniku koji ne želi da se gradi hram. Jer on kao da zna, ako se napravi hram, kako je Bog zamislio, Bog će doći tu, a kad Bog dođe tu, ja neću moći biti tu. Zar ne? Ja ću biti slomljen. Zato ja ne želim da ljudi naprave hram kako Bog hoće, ali kad naprave hram, Bog će doći među njih, a kad Bog dođe među njih, ja ću biti osuđen i propašću. Ako on to zna, a zna, zar nije normalno da je zainteresiran da se hram ne napravi? Možemo reći amen? Jer to ima smisla? Dakle, Bog želi da napravi hram i on će napraviti hram. I on će ga dovršiti. On će, ako treba, produžiti gradnju, ali on će ga dovršiti. A meni je bitno da ja znam da sudjelujem u gradnji tog hrama, jer ako ne sudjelujem u gradnji tog hrama, sam sam sebe predao Sotoni. Mogu imati 3 ribice na autu i 4 križa oko vrata. Ako ne sudjelujem u gradnji, ja sam se predao Sotoni. Ima li to ide u Bibliji? Kako ne? U prvim Korinćanima imamo skandal, imamo problem, imamo nekoga koji je brat u Kristu, tvrdi da je brat u Kristu, radi velike probleme crkve, radi velike probleme hramu. Pavo kaže ovako, probajte ga dovesti do pameti, probajte ga dovesti do pokajanja, ali ako ne pristane, predajte ga Sotoni. Kako su ga oni predavali Sotoni? Jesu napravili neki žrtvenik sa rogovima pa ga zapalili na njemu? Ne, rekli su mu, ti zabranjuju mu te da imaš zajedništvo s crkvom, sa hramom, doviđenja. Ovdje se rade ozbiljni poslovi, ovdje se gradi Božji hram i ovdje nema mjesta aljkavosti i svojevoljnosti. Ako ćeš biti aljkav, svojevoljan i raditi đavolove poslove, onda idi u njegovu crkvu i tamo radi te poslove. S njim gradi njegov hram, koji Biblija zove svijet, koji će propasti, svijet sa svojom požudom propada, a onaj koji vrši volju Božju gradi hram, on ostaje. Amen. Kao što rekoh, Biblija zove Isusa kamen temeljac. Kaže da ko padne na taj kamen, da će se slomiti. Na koga taj kamen padne, zdrobit će ga. Bog je rekao, stavljam na Sion kamen temeljac. Sion je bilo mjesto u Jeruzalemu gdje je izrađen hram. Biblija kaže da postoji duhovni Sion i da na tom Sionu je kamen temeljac. I ako neko želi opstati da ga taj kamen ne zdrobi, mora se sjediniti s temeljcem i s njim graditi hram. Jel vam to ima smisla? Ključna je važnost za svakog Isusovog sljedbenika da gradi hram. I to ne bilo kako, predano, ustrajno, s najboljim materijalom. Prema hramu se treba odnositi kao prema samom Bogu. Hram i Bog jedno su. Biblija svjedoči o ljudima koji su neprikladno postupali prema šatoru i posuđu ili dijelovima šatora. Svi su bili kažnjeni. Neki su ubijeni na licu mjesta, na primjer dva Aronova sina.
su prinijeli vatru u šatoru koju Bog nije propisao. Izvana su izgledali pobožni. Možda su mislili da rade kako treba. Bog nije tako rekao, na licu mjesta ih je ubio. U jednom trenutku u povijesti Izraela, Filistejci su ukrali kovčeg. Došao je David, vratio stvari na svoje mjesto, vraćao se kovčeg. Izgledalo je da će se kovčeg prevrnuti neki čovjek koji nije bio levit. U najboljoj namjeri išao kovčeg vratiti na kola, ubijen na licu mjesta. Ne može se raditi kako čovjek hoće, nego samo kako Bog hoće. To je Božji kovčeg, on će ga sačuvati, ne treba mu pomoć od čovjeka. A ako želi da mu čovjek pomogne, pomoći će mu onaj koga on odabere. U to vrijeme odabrao je levite, da mu služe oko šatora i mora biti kako on hoće. Dakle, ljudi koji su neprikladno baratale sa zemaljskim privremenim šatorom ili hramom, ili su pogubljeni na licu mjesta, ili su ogubavili, ili su ubijeni u ratovima, ili su protjerani u ropstvo. Kogod je takao hram na neprikladan način, snosio je kaznu. A to je bio privremeni hram. Moje pitanje je, a kakav je onda odnos Boga s obzirom prema ljudima, s obzirom na vječni hram? A taj je bio samo privremen, samo slika, samo od mrtvih materijala. Da se zapitamo. Dakle, Bog i hram su jedna. To je vrlo važno znati. I radovat se da nas je Bog pozvao da budemo dio njegovog hrama. I u isto vrijeme da svoj kratki zemaljski život uložimo u izgradnju hrama. E sada, hram se gradi. On se sastoji od duša. Širom svijeta. Sjetimo se kad uđemo u bilo koju zajednicu, jel ima 3 člana, 30 ili 3000. To je dio Božjeg hrama. Amen. Ponekad ljudi u najboljoj namjeri kažu, dobrodošli, braću se sr kuću Božju. Ovo nije kuća Božja, ovo je zgrada stara 200 godina. Daj nam Bože drugu, što prije. Pismo kaže, a vi ste kuća Božja, nad kojom gospodari Sin Božji u svojstvu graditelja. Amen. Vi ste kuća Božja. Bog stanuje u vama. Kaže Pavlo Efežanima, Bog Otac u svima nama stanuje, kroz sve nas djeluje. Amen. To nas treba radovati više od svega. Ja sam nekad bio prazna ljuštura. Znate ono kad ronite dagnje ili školjke neke, pa vidiš gore sa 4-5 metara, fina, velika, zaroniš dole, skoro se utopiš dok dođeš do dna i onda vidiš da je prazna školjka. Takvi smo mi bili prije nego što nam se Bog smilovao. Prazna školjka. A sad nas je učinio živim kamenjem. Ne da okolo skakućemo, nego da doprinosimo hramu. Ko ovo razumije, ko ovo prihvati, je god da dođe, ne pita šta je moja služba. Jel? Služba je da doprinosim da se hram gradi kako god mogu i umijem. Amen. E sada, glavna postoji, kao što su postojali materijali razni za izgradnju šatora i hrama, i kao što im je trebala moć da se to radi. Svi koji nešto radi i nešto napravi, da znaju da im treba materijal, treba im znanje, treba im snaga. Amen. Ako imamo materijal, ako imamo znanje, a bolesti smo, nemamo snage, neće se ništa dogoditi, osim što ćemo možda završiti na bolovanju. Glavna sila za gradnju hrama vječnog je riječ Božja. I stav kako se riječ isporučuje. Ne samo riječ, nego i stav. Stav je jako važan. Riječ se gradi i ruši. Riječ je Bog sve stvorio, riječ je nas spasio i tu riječ, pismo kaže, stavio je u nas. Sa specifičnom svrhom. Sjetimo se nekih redaka o riječi. U početku bijaše riječ. Riječ bijaše u Boga i riječ je bio Bog. On je u početku bio u Boga, sve je postalo po njemu i bez njega nije ništa postalo. Sve što postoji stvoreno je kroz njega, u riječi bijaše život i život je svjetlo ljudima. Kako smo spašeni? Neko je donio riječ, odnosno neko je donio svjetlost u našu tamu. Amen. Neko ko već ima to svjetlo, možda je bilo malo, ali je svjetlo. Svjetlo je svjetlo. Sjećamo se, neki malo stariji, mi smo imali blagoslov prisustvovati u bivšoj državi vremenima kad se dešavala redukcija struje. To su bili najbolji dani. Sve se smrači, svi se skupimo oko svijeće. Ne radi TV, ne radi radio, ništa ne radi. Ništa nam pažnju
ne uzima, nego mala svijeća i obitelj okolo. Sjećam se, uzeli bi često po 10 para je to bilo, igrali nogomet, znate ono, provlačiš. Evo, tri kovanice, jedno među drugom. To su mi neka od najboljih sjećanja s mojom familijom. To malo svjetlo držalo nas je zajedno. Zato ne prezirimo nikakvo svjetlo, jer svjetlo je, ne prezirimo mala svjetla, svako je svjetlo svjetlo. Meni je jedan običan policajac, jedna obična poštanska službenica, obična za ljude, ali za Boga posebni, jer to je živo, njegovo dragocjeno živo kamenje su moju tamu donijeli svjetlo. Amen. I mogu on imati ne znam kakve mane, ali one su meni jedno od najvećih mojih blaga. A ako imaju mane, imaju zato što se kamen još obrađuje. Ali će Bog dovršiti taj posao. I ja mogu u toj obradi tih kamenja sudjelovati ili ne sudjelovati, graditi ili možda čak i razgrađivati. Pismo kaže, duh je onaj koji oživljuje tijelo, vam ne koristi ništa. Riječi koje vam ja govorim su duh i život, kaže Isus. A sve od Boga, kaže pismo, koji nas je pomirio sa sobom po Kristu. I povjerio nam je službu pomirenja, jer Bog je u Kristu svijet sa sobom pomirio, ne ubrajajući im njihovih opačina. Tu ću malo stati. Kaže da nam je Bog povjerio službu pomirenja. Na koji način? Tako što stavimo crveni križ na rame? Ne. Kaže, tako što je u nas usadio riječ pomirenja. U nas usadio riječi koje mogu spasiti čovjeka i pomiriti ga s Bogom. U dijelima 6 vidimo da je nastao problem. Puno se Židova obratilo. Dolazili su iz raznih židovskih sekti. Helenisti, Hebreji, ovi oni, jeli, pravi Židovi, polupravi i tako dalje. I onda su se udovice neke počele buniti, stvarati apostolima probleme. Shvatili su ljudi da više broje brašno i šećer nego da brinu o glavnoj sili za izgradnju crkve, jer crkvu ne izgrađuje humanitarna pomoć, neki ovdje to dobro znaju, pogotovo iz BiH, kako su crkve bile pune kad je bilo humanitarne pomoći, jel? A kad je humanitarna nestala, odjednom je i vjera splasnula. Ona nije splasnula, nje nikada nije bilo. Ako je bilo, to je bila vjera u Njemce koji isporučuju humanitarnu pomoć. A oni koji su imali živu vjeru, oni su ostali bez obzira na sve. Amen. Zato je glavno sredstvo za izgradnju Božjeg hrama ne ona sa strane sredstva koja su potrebna. Potreban je prostor, potrebne su knjige, potrebna je dobrota, potrebno je milosrđe. Ali bez sile Božje riječi sve to ne vrijedi ništa. Zar ne? I onda su apostoli rekli, slušajte, ne možemo ovako. Nađite među sobom 7 ljudi punih duha na dobru glasu, ne nađite 7 računovođa i dobrih matematičara, jer i to je duhovna služba, gradimo hram ljude, ne igramo se. Zato nam i za tu službu trebaju ljudi puni duha svetoga i vjere, oni neka se brinu za to ko će koliko dobiti pšenice, kukuruza, jaja i kokoša, a mi moramo moliti, mi moramo nositi riječ Božju, jer je ona sila da se izgradi hram. Amen. Kad to neko shvatije, ne znam kako na Balkanu ljudi to jako sporo shvaćaju, ne znam zašto, jel? Iako se ovi narodi često diše velikom pameću koju ja, nažalost, ne vidim i ne mogu primijetiti, onda one za koje vide da je Bog stavio veću mjeru sile, riječi, te ih treba gurati naprijed na sve moguće načine, jer su to duhovni basala, kako se onaj zvao, da mu ne izmišljam ime. Da. Onaj dečko, to je taj. Ono ga mi je drugog lakše zapamtiti, ima jedno nepopularno ime na hrvatski, Oholijab. Zamislite daš silno ime Oholijab. Postoje u naše vrijeme isto takvi ljudi kojima Bog da vještinu da znaju baratat riječju i prepoznava stvari da se gradi hram, da svi zajedno, vidit ćemo da pismo točno tako govori, da svi zajedno gradimo taj hram. Želim ovdje naglasiti da glavni materijal hrama, to jest jedini materijal, su ljudske duše. Od duše tvoje, moje, tvoje sestre, od tebe, brata, se gradi hram. Zato kad to razumijemo, postavljamo jako pažljivi prema bližnjima. Jer kako tretiram dragu sestru, ja tako tretiram Boga. Jer su hram i Bog za Boga jedno. Amen. Bog je rekao, napravite mi hram od kozi i koža. Mojsije je mogao misliti, ok, devine su bolje. Kod nas su više deve, kamel, znaš,
Ili mogli bi uhvatati ovaj krokodile, lakosta, hram. Ali ne, Bog hoće takve, kakve On hoće. On je sve stvorio, On zna šta je njemu najbolje. Amen. I da je Mojsije uzeo debelu kožu, ko zna šta bi bilo, jel? Ali da je uzeo debelu kožu i sve napravio drugo kako treba, mogli su čekati do sudnjeg dana, prisutnost Božja ne bi došla, jer nije napravljeno kako je Bog rekao. U Bibliji postoji tako precizno kako treba graditi novozavetni hram, da samo luđak može to ne vidjeti. Ako je na novo rođen, naravno, pjesmo kaže bez Duha Svetog čovjek to ne razumije. I onda, ako razumijem, a ne činim, šta radim? Rasipam, ne sakupanjam, razgrađujem, ne sagrađujem i vidit ćemo što riječ Božja kaže. Na kraju pazi šta radiš, da ne bi bilo problema. Dakle, materijal su duše. Nema drugog materijala. Sve drugo je neka pomoć. Ali duša čovjeka je glavni materijal. Najskupocjenija, najvrijednija duša oko koje se gradi ta košnica je duša Isusa Krista. Njegova čovječnost, njegova duša je kamen temeljac hrama. I kalup za drugo kamenje. Što Bog radi od tebe, što Bog radi od mene, što Bog poziva mene da pomognem tebi, tebe da pomogneš meni, da se oblikujemo u sliku Isusa Krista. One koje je pozvao, kaže u Rimljanima 8, njih je predodredio da budu jednaki slici njegovog sina, da im se duša, bilo muška, bilo ženska, sa svojim posebnostima, naravno, koje ostaju, oblikuje u tu savršenu košnicu. Za naše oko pčele su sve iste. Ja želim imati par košnica i odlučio sam svakoj pčeli dati ime. Sve će se zvati Maja. Za moje oko koje ne može vidjeti te neke mikro veličine, one su sve iste, ali oni koji se bave s njima kažu da je svaka različita. A su toliko jedinstvene da su one jedno tijelo, jedna košnica. Na jednom od čuvara brata svoga, brat Karmelo nas je učio u pčelama. Ja sam ostao šokiran, ja sam vidio hram, pravi hram, kako treba funkcionirati. Sve su okupljene oko jedne, one kraljice. Ona je temelj. Ona je matice. Ona je temelj. Bez nje ne vrijedi naša matica Isus Hrist. Amen. I čini mi se, možda ću nešto pogriješiti, ali neću biti, da je Karmel rekao da neke pčele znaju za svog života koji nije dug promijeniti 17 različitih službi. Od nekih nosača, stražarica, čuvarica, ljepilica, šta god. I znate koja im je zadnja služba? Umrijeti. I znate kako umru? Kad osjeti da je to njen dan, ode umrijeti daleko od košnice, da njeno mrtvo tijelo ne ošteti, ne zarazi, ne usmrdi košnica. Kakva slika? Kakva slika, zar ne? To je to. Sve je posvećeno matici i sve je posvećeno hramu. Možda su pčele najsretnija bića na zemlji, jer su ovako gledajući okom potpuno oslobođena od egocentričnosti i od sebičnosti. A Isus kaže, ko daje svoj život, naći će ga, koga čuva za sebe, na kraju će ga izgubiti. Dobro, svaka propovijed bi trebala završiti ohrabrenje. Ne znam kako vama, meni je ovo sve ohrabrenje. Ja ne znam kako znam. Mene je Bog pozvao da gradim hram, ljudi moji, pa više ne provodim život u ispraznosti zemaljskog života gdje ljudi trče za nečim što će im na kraju pobjeći. Zar ne? Sva naša imovina će se na kraju udati za drugoga. Čim mi umremo, pripašće nekom drugom. Reče, doviđenja, udajem se. Na samrti će reći, bio si ok, ali sutra ću se oženiti ili za drugoga. Hvala ti što se me glancao i pravo 3 puta u autopravonici dnevno, pardon tjedno, ali od sutra goodbye teens. Dakle, ozbiljenost. Dok smo na zemlji, gradite nam je hram. I glavna sila za to su riječi koje izlaze iz naših usta. Mi smo danas došli štovat Boga. Kako to radimo? Prikazujemo svoja tijela, ustanemo, možda sjednemo, ali većinu isporučujemo mu ili pokušavamo isporučiti da štovanje riječima.
pjesmom, molitvom, hvalom, propovjedanjem, šta god. Jer uz riječ iz bića izlazi dah. A dah je bit života. Ko ima dah, ima život. Ko nema daha, nema života. Bog je dah. Bog je duh. Glavna karakteristika duha i života je da se kreće. I da proizvodi nešto dok se kreće. Dobro ili loše. Isus kaže, duh Boži, sveti duh je poput vjetra. Ti ne vidiš njega da je došao, ali je nešto napravio. Pomakao je cvijeće. Promijenio je čovjeka. Ozdravio je čovjeka. Osudio je čovjeka. Šta god, ali je nešto napravio. I takvi su, kaže, svi koji žive po duhu. Kad oni prođu, nešto se dobro desi. Jel nose duh i riječ života? Zaključimo. Osjetimo ljude oko sebe. Većina od njih ovdje su to živo kamenje, uključujući tebe i mene. I ponekad možemo pomisliti ovako. Gdje bi ja to morao ići na neki Madagaskar da služim Bogu? Ne. Nego tamo gdje je hram, a ja mogu doći do tog hrama. Sva crkva zajedno je hram. Znate, ima ona pjesma, da li znaš da si ti hram? Ne. Ti, reći za sebe, nisi dečko hram. Ti si dio hrama. A zajedno s drugim kamenjem činiš hram. Nisam ja jedan hram, Tomaš drugi, a Aco treći. Onda bi mi bili male kapelice. Je li tako? Kapelica svetog Tomaža, kapelica ove. Nisam ja sam hram, nemojmo se varati. Tako da individualističko kršćanstvo je okrenuto protiv Isusa Krista. Ako se ne gradi hram, to je protivljenje Isusu. Jer on gradi hram. I mi radimo s njim, zar ne? I ja bih htio, ja bih volio, mi bi želio. Volimo ljude, Bog voli ljude, ja volim ljude. Ja bih volio da u Hrvatskoj, Srbiji, Makedoniji ima 3 miliona kamenja. Jer je spašenih duša. E sad, dok ja romantično, čezblutljivo kažem zašto nema više spašenih, mogu propuštati gradi hram. Jer Bog je taj koji čupa iz tmine ljude i čini kamenjima. I ako je Bog mene stavio među troje, među Petro, među 50, nije bitno. Pa kakva milost, on me je ugradio u dio hrama da svi zajedno pripremamo taj hram od svih boja, svih naroda, svakog puka i jezika. Amen. I on od sluge traži da bude vjeran, ne da bude velik, jer takvih nema, nego da bude vjeran, da bude vjerna. Najsretniji ljudi na svijetu su vam lojalni i vjerni ljudi, koji imaju lojalnost i vjernost. To su najsretniji ljudi na svijetu. Najnesretniji su izdajice, koji ne mogu biti lojalni do kraja. Kaže ovako pismo. On dade jedne za apostole, druge za proroke, čitaj propovjednike. Jedne kao evangelizatore, druge kao pastire i učitelje, novozavjetni basaleli. Da pripravi svete za djelo službe, za izgradnju Kristovog tijela, čitaj hram. Amen. Zašto je ovim basalelima novozavjetnim dao vještine? Da pomogu drugima da prepoznaju ko treba isplesti, ispojiti kozije kože, tko treba napraviti ovaj dio šatora, ko će napraviti kovčeg, ko će nam pjevati, ko će raditi odjeću, ko će klat životinje, ko je dobar s nožem, jel? A da ne zakolje bližnjeg do sebe, jel? Što je meni moj kum vjenčani napravio, pomagao sam mu da riješi tele svoje na selu, pa je usput i mene porezao. Dakle, da bi svi zajedno gradili hram, amen! Kaže, zato, zbog čega? Zato jer on to dao za hram. Zato provodimo u život istinu u ljubavi. Govorimo riječ istine jednim drugima u ljubavi. Šta smo rekli na početku? Glavna sila za gradnju novozavjetnog hrama je riječ i stav. Ne samo riječ, nego stav. Kako se ona iznosi? Svi smo imali vjerujem iskustva kad te neko kaže istinu, ali te tako kaže da bolje da ti je nije rekao. I kaže, tako učinimo da sve uraste u njega koji je glava. Čega? Glava hrama. Zato jer se gradi hram. Zato jer ga vi gradite, odbacite laž i govorite istinu svaki sa svojim bližnjim. Jer smo udovi jedni drugi, kamen do kamena. Ako se ljutite, ne griješite. Neka sunce ne zađe nad vašom sržbom. Ne dajte mjesta kome? Đavlu, hudiću. Ne dajte mjesta jer on želi razoriti hram.
Zato pazite kako pričate ni s drugima, jer svaka i najmanja ružna ostora riječ usporava gradnju Božijeg hrama. Ne žalostite Duha Svetog Božije kojim ste zapečaćeni za dan otkupljenja. Neka se ukloni od vas svaka vrsta gorčine, gnjeva, sržbe, vike i psovke sa svakom vrstom zloće. Mjesto toga budete jedan prema drugom prijazni, puni milosrđa. Opraštajte jedan drugome kao što je Bog vama oprostio u Kristu. Znate, kad ljudi jako blisko rade građevinu, svašta se tu desi. Ispustiš čekić, padnete ovome na nogu, jel? On te drži dok ti nešto zabijaš mu čava u ruku. To su sve mogućnosti. To se dešava u crkvi. Zato pismo kaže praštaj. Dok se gradi hram, bit će problema. Biće neki koji su ušli unutra ko slon u staklariju. Jel? Treba mu malo vremena da se snađe. Pomozi mu. Oprosti mu. Ako ti je teško oprostiti, samo se odmah sjeti da si ti u hramu jer je tebi Krist oprostio. Samo se toga sjeti i sve će biti riješeno. Ok? Amen. Dakle, vidimo ako čitamo ove tekstove i mnoge druge, da glavna sila za izgradnju je riječ. Amen. Mnogim ljudima svjedočili su da im je spašen život u teškim situacijama na ovaj način. Kaže, i kad se to dešavalo, kad su me vukli u drogu, u mrak, u kriminal, sjetio sam se tatinih riječi. Nekad davno, možda u djetinjstvu, moj tata me sjeo, pogleda me u oči, bio je to posebno moment i rekao, sine, ćeri, doći u moment kad ćete ljudi ući u zlo, ne pristaj. To se meni desilo. Bio sam na ivici da otkližem jako duboko u zlo. Sve je bilo oko mene. Bio sam u tami, bio sam okružen tamnim ljudima. Sve je bilo na stolu. Samo primi. I onda mi je moj pokojni otac, koji nije bio vjernik, došao pred oči. Jedna njegova rečenica koju se ja nisam sjećao, ali tad mi je došla. I njegova riječ, rečena nekad davno, u pravo vrijeme mi je spasila život. Da ne završim ko zna gdje. Pazite koju riječ ima moć, a nije još ni vjernik izrekao. Koliko tek riječ vjernika ima moć. Bog je u crkvu stavio silu svoje riječi i ta sila služi samo za izgradnju. Ona ne služi za razaranje. Što će se dogoditi nekome tko tu silu zlorabi? I umjesto istine u ljubavi, u hramu i prema hramu isporučuje laži, negativizam, kriticizam, ljutnju, gorčinu, mračne riječi. Što će se dogoditi ako neko to radi i ustraje? Evo, da ja ne komentiram i ne dajem svoje mišljenje, pročitat ću šta kaže pismo. Ne znate li da ste hram Boži, da Duh Boži prebiva u vama? Ako tko razara hram Boži, njega će Bog razoriti. Jer je svet hram Boži, a taj ste vi. Amen. Dakle, čujmo svemu ovome završnu riječ. Danas smo tu na našem malom sastanku starešinstva, kad se malo nađemo, pomolimo i tako. Ja sam podijelio da sam se jutros probudio oduševljen hramom, oduševljen crkvom. I zahvalnošću Bogu što sam dio tog veličanstvenog hrama. I što mogu svoj kratki život potrošiti da se doprinese mali dio, ali je moj. Amen. Tri kamena, tu je radio Oliver. Slava Bogu. Amen. Da se Božji hram dođe do kraja. Kad će doći? Ne znam. Nadam se uskoro. Amen. Kaže apostol Pavao, kad pogani uđu u punom broju, ko zna koji je to broj, ja ne znam. Nije moje da znam, ali nadam se da je uskoro. Da svi zajedno, kao jedan narod, u jednom tom čudesnom gradu, kličemo oko prijestolja, toliko sjedinjeni da pismo kaže, kao što je tijelo jedno, a mnogo udova, tako je i Krist. 1. Korinćanima 12. Neka vas Bog blagoslovi, braće i sestre, neka nas osvijesti i obnovi ovoga jutra u istini da je riječ Božja u nama strahovita moć da napoji žednoga, da nahrani gladnoga, da izbavi izgubljenoga, i da to prinese da se gradi hram.